Lijep pozdrav. Evo sada je 14 sati. Nalazimo se kod, evo ko što piše ovdje, planinarsko društvo Koprivnica Bugojno. Znači to je od Bugojnog ide se do mjesta Vesela i onda makadamom kaže nekih 12-13 km. Pa sada idemo posjetiti tu znamenitost. U Bosni i Hercegovini zove se Hajdučka vrata Bugojna. Te nisu ona na čvrsnici, ali su zato ova kod Bugojna. Kaže da je ovo područje ima stvarno puno medvjeda. Ima tu i osiguranje. Čovjek, sad smo pričali s njim koji nas je uputio gore do makadamom će se ići neki 1,5 km i onda se skreće desno od makadama, što će se vidjeti u videu, do tih Hajdučkih vrata. Ovo je masiv planine Raduše. Temperatura je 9 ili 10 stupnjeva. 9-10, tako nekako. I evo ga, to je sad taj planinarski dom. Koprivnica Bugojno. Evo, prekrasno ovo izgleda. I ovdje se slijevaju biti dva potoka. Jedan je duboki potok. Sad ne znam točno koji je, morat ćemo vidjeti kasnije. Dole u opisu videa bit će sad više, to što i sad da ne duljimo tu bez s pričom. Znači u opisu videa možete pronaći sve informacije. Velimo nekih, znači, makadama može se doći normalnim autom, ne mora biti terenac, uz opreznu vožnju. Evo, imamo životinje. Tri mačke. Ovo mu reći. Vidi. Da. Nešto da je zgeto. Lijepo da je nešto. Ovako mu reći. Evo znači, krećemo sad na Hajdučka vrata.
Ovo je važno, znači tu više doma, nekih 50-ak metara, treba lijevo skrenuti ispod rampe, ovdje je osiguranje. Sad sam pričal sa čovjekom, znači ne ravno do Hajdučkih, već lijevo, pa tu ispod rampe. Kako je čista voda. Rampa se sad zaobilazi. Nastavljamo sad makadamom. Evo uživamo u čarima Dubake. Gledajte samo ono gore, baš. Gledajte one skijene. Kako su strme, kako bi rekao ono. Strme, da, kako se izdižu sve. Gledaj, onaj sam gori jedan kamen kako izgleda. Da ga vidiš, ko jedan monolit. On je skroz gore, da. Da, da. Evo sad će ovaj gore kamen kako izgleda, ne znam koliko ste vidi. Sve što čovjek kaže, imate vi tu više. Nastavljamo makadamom. Da. Eno ono gore, ne znam koliko će sad vidjeti, to su Hajduška vrata. Znači sad poslije jednog mostića idemo desno i onda uspon do gore. Hajduška vrata. Evo. 4. je mjesec. Staza je dobro markirana. Koji je dan? 8. danas. Jel? Nije 7. 7.4. je danas. Evo, sad se kaže da se tu može još dalje ići kao 6. Ja ne znam. 7. a 8. Tako je, da. Da. Ima ovdje, kaže, dosta puteva, čitali smo. Treba biti samo oprezan. Gore vrhove. Znači može se odavde doći do, kako se zove, Kukavičko jezero, jel? Da. Na Kupresu. Može se doći. Tako piše, ali evo mi idemo na Hajdučka vrata. Evo, dobro je označeno. Znači poslije ovoga mostića skrenuti desno. Evo ima tu neka klupica. Znači dalje nismo gledali gdje se ide, nemam pojma, ne znamo. Ali znači ovdje desno. Poslije mostića ako hoćete Hajduška vrata, desno 300 metara. I to je sad taj
jedini uspon koji će biti. Gledaj onu gore rupu savršeno zamediranu. Vidiš? U onoj stijeni, točno dolje na dnu. Eno jedna rupa skroz gore na onoj zadnjoj stijeni. Okrugla rupa. Da, okrugla, ko da je. I ko da kraj nje ima još jedna desna, veća vrata, ali se sladi vidio od gore. Vidiš? Da. Znači pričamo tu, a ne znam koliko će se vidjeti. Ima tu gore. Stijene. Da, na dnu pa, rekao sam, da. Na dnu velike stijene, gore, rupa. Kakav pogled. Desno, prekrasno. Znači svugdje, gdje god se okreneš. Gdje god se okreneš. Odavde se vide Hajdučka vrata. Evo ga, odavde se vide. Da. Evo ih, znači. To je ta gore stijena. Hajdučka vrata. Evo, to je taj strmi uspon. Sad se nastavljamo penjeti. Ovo je dole preko puta, nekakve to dvije formacije, to neko štilje. Isto jedna okrugla, oni stijeni. I soba izgleda. Kakvo mjesto. Evo nas, Hajdučka vrata. Evo, vidi se jedna ledenica koja kapa voda. Hajdučka vrata. Evo, sve smo se odlučili doći. Znači tu gore do ove stijene ima kao križanje puteva. 2 puta, evo, sad smo se mi odlučili na desni. Evo, vodi nas valjda tu. Valjda nas, pa je, to je to, da, tu ide na ovu stijenu.
Znači lijevo dole, desno u biti, desno dole na križanju gdje piše Hajdučka vrata. A to je kraj. Eno dole te ceste s kojom se može doći, s kojom smo mi došli. Pet sati popodne, evo opraštamo se. Znači od Hajdučkih vrata Bugojno. Uspjeli smo napraviti snimke s dronom. Evo koje je prekrasno mjesto. Dole potok. I sad evo krećemo dole do planinarskog doma kod auta. Za kraj ove avanture. Hajdučka vrata. Došli smo do planinarskog doma gdje smo biti i krenuli. 7.4. U biti ovo mjesto vrijedi posjetiti. Prekrasno jedno mjesto. Vrijeme nas je poslužilo. Znači cirka 13 km makadamo iz Bugojna. Kroz selo Vesela. Lijep pozdrav do sljedećeg puta.